Naučila sam 3 stvari u ovom projektu. Mislim, naučila sam ih više, ali 3 glavne stvari bi bile sve o javnom prijevozu u Rijeci, drugo bi bilo veliki broj podataka, informacija zapravo o radu udruga na području Slavonije koje se bave mentalnim zdravljem mladih, odnosno koliko je zapravo to područje na neki način prepušteno samom sebi i kako nemaju zapravo ni blizu mogućnostima unutar te teme koje mi imamo ovdje u Zagrebu. I treća stvar koju sam naučila je strpljenje. Mislim da sam baš kod trener i ko voditelj dosta u tom pogledu napredovala kroz ovaj projekt. Strpljivost, mislim da sam jako puno vremena potrošila na smirivanje sebe kako bih mogla smiriti druge. Organizacija je tu jako bila veliki aspekt toga, morala sam se prilagoditi neočekivanim stvarima, raditi u vremenskom periodu koji nisam očekivala i definitivno mi je pomoglo to da se znam prilagoditi svakakvim učenicima, to jest svim njihovim potrebama koje ne zapravo trebaju u tom trenutku. Prije nego što počnemo stratificirati, odnosno razlikovati učeničke potrebe, prvo trebamo odgovoriti na zajedničke potrebe koje učenici svi imaju neodgovorenima. Tijela i lokalne zajednice, zapravo tijela lokalne samouprave, pogotovo donositelji odluka, vrlo često žive u jednom vakuumu dojma, gotovo deluzije da čine dovoljno za mlade. Nastavnike u svakom procesu, pa pogotovo u provedbi debatnog modela, treba pružati podršku kako bi što bolje radili u svojim zajednicama. Stanje javnog prijevoza baš nije dobro. Osvijestio sam se koliko sam ja bio u nekakvom balonu, evo, sa svojih 25 godina. Ko su srednjoškolci, kako srednjoškolsko obrazovanje izgleda, jer sam, gimnazijalac iz Zagreba. Bilo mi je jako zanimljivo vidjeti kako zapravo slično razmišljaju ljudi iz drugih dijelova države, iz strukovnih programa, kako super pozitivno reagiraju na debatu koju smo naučili više gledati tako u većim urbanim sredinama, u gimnazijskim programima. Bilo mi je super vidjeti koliko ima zainteresiranih profesora koji su stvarno nabrijani izdvojiti svoje vrijeme i neplaćeno vrijeme da pruže nešto učenicima u svojoj zajednici. Problemi koji su mladi izabrali, a da se s njima žele baviti, su zapravo univerzalni. I to ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi. Također, ono što sam naučila je vezano uz važnost ulaganja u udaljenije zajednice. Mislim da mi koji ovako imamo sjedište u Zagrebu malo zaboravimo na tu centralizaciju i koliko prilika imaš kao mlada osoba samim time što živiš u Zagrebu ili blizu Zagreba. Mislim da je baš ta decentralizacija o kojoj stalno slušamo je vrlo potrebna. I zadnja stvar koju sam naučila je snaga jedne osobe. Znači, jedna osoba može stvarno puno toga promijeniti. Nama se to najčešće vidjelo kao koliko jedna motivirana profesorica može toga za svoje učenike napraviti. Mislim da su najveću korist od ovog projekta zapravo imale škole koje su ozbiljno shvatile zadatak na ovom projektu, gdje su profesori zapravo odlučili biti aktivni akteri unutar ovog projekta. Utjecaj projekta vidim najviše na tim mladima, kada vidimo koliko oni mogu utjecati na cijelu tu priču i kada oni vide koliko su zapravo utjecajni, mogu jako puno promjene donijeti i puno pozitivnih stvari mogu implementirati. Utjecaj projekta bi bio posebno vidljiv. Čini mi se da što je zajednica manja, da će vidljivost biti veća. Razlozi tome su poprilično očite, to je problem centralizacije toga na koji način, nažalost, onda funkcioniraju sve dodatne aktivnosti koje se provode na razini škola. Mislim da smo utjecaj projekta da je dosta vidljiv i na samom sektoru, gdje smo počeli pričati o deliberativnim praksama, o tome da možda mlade treba uključiti na neki drugačiji, sustavniji način. Mnoge zajednice su nastavile održavati debatne sastanke, zafurale su debatne klubove, nastavile su se baviti ovak nekakvim zagovaračkim, aktivističkim, a možda ne debatnim projektima u budućnosti. Evo, mislim da bi to bile neke instance gdje je utjecaj posebno vidljiv zbog te neke svoje dugoročnosti.